Pozdravljam vas, poštovani gledatelji, iz Ilače i svetišta Gospe Ilačke. Ilača je naselje u sastavu općine Tovarnik u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Danas, na blagdan Velike Gospe, vjernici se okupljaju diljem Hrvatske i svijeta po mnogim marijanskim svetištima. Dolaze iznositi svoje molitve i zahvale Majci Božjoj, koju Hrvati nazivaju najvjernijom odvjetnicom Hrvatske. Hrvati od najstarijih vremena štuju Gospu, mole joj se i pjevaju joj pjesme. Još od prvih knezova i kraljeva isticalo se štovanje presvete Bogorodice. Da je to tako i danas potvrđuje podatak kako je u Hrvatskoj 1162 vjerska objekta i 8 katedrala posvećeno Djevici Mariji. Naravno, Majku Božju štuju i mnogi drugi narodi. Današnji blagdan Velike Gospe je dan svetkovine uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo. Prema katoličkim teolozima Marija je uznesena na nebo dušom i tijelom. Nauk o Marijinu uznesenju na nebo proglasio je Papa Pio XII. 1. studenog 1950. Velika Gospa je državni blagdan u Republici Hrvatskoj, ali i u više država, posebice u Europi i Južnoj Americi. Drugi Vatikanski sabor u 8. poglavlju uredbe o crkvi navodi riječi dogmatske bule o Marijinu uznesenju Pija XII. Napokon je bezgrešna djevica sačuvana čista od svake ljage istočnoga grijeha, ispunivši tijek zemaljskog života, s dušom i tijelom bila uznesena u nebesku slavu. A zatim ističe kristološku svrhovitost te Marijine povlastice ovim riječima: ona je od Gospodina bila uzvišena sa svojim sinom, gospodarom gospodara i pobjednikom nad grijehom i smrću. Poštovani gledatelji, uskoro ćemo započeti prijenos mise iz Ilače. Hrvatski naziv sela Ilača spominje se od 16. stoljeća. Ime je dobilo po crkvi Svetog Ilije, koja je vjerojatno građena u 12. ili 13. stoljeću. Najveće naseljavanje Ilače počinje početkom 18. stoljeća, kad je podignuta drvena crkva Svetog Jakoba, koja je spadala pod Franjevačku župu u Tovarniku. Odvajanjem od Tovarničke župe osnovana je u Ilači 1941. samostalna župa Svetog Jakova i sagrađen je župni dvor. U Domovinskom ratu župna crkva, župna dvorana i župni dom bili su devastirani i opljačkani. Nakon povratka iz progonstva u mjesto se vratilo oko 70% stanovništva. Danas Ilača broji oko 800 vjernika katolika. Ovo je jedna od rijetkih župnih zajednica koja bilježi veći broj krštenih od broja umrlih. Uz redoviti život župne zajednice i aktivnosti, veliki dio pastoralnih aktivnosti vezan je u svetište Gospe Ilačke, koje je od crkve udaljeno nekoliko stotina metara. Povijest svetišta počinje 1865. godine, točnije na nedjelju Glušnicu. Ilačanin Petar Lazanin, dok je vodio blago na pašu, opazio je kako je put kojim prolazi mokar. Iste noći Đuka Ambrušević u snu je vidio Gospu sa bijelom krunom na glavi i djetetom na lijevoj ruci. Rekla mu je kako je to njezin izvor i neka se ogradite da se na njemu ne napaja stoka koja je pasla na obližnjim pašnjacima. Izvor je ograđen, a počeli su pristizati i prvi hodočasnici. Mjesto je prozvano Gospina vodica. Bio je to prvi izvor u svijetu koji je probreo nakon Lurda, a do danas nije presušio. Zato ovo svetište nazivaju Srijemski Lurd. U vrijeme Domovinskog rata svetište je bilo oskvrnjeno i uništeno. Tijekom godine mnogo hodočasničkih skupina i pojedinaca dolazi u svetište. Svake godine 14. i 15. kolovoza veliki broj hodočasnika iz ovog dijela Slavonije i Srijema dolazi hodočastiti Majci Božjoj Ilačkoj. Dođe oko 25.000 vjernika, pa tako je i ove godine. Misno slavlje predvodit će nadbiskup Đakovačko-osječki u miru, monsignor dr. Marin Srakić. U koncelebraciji su župnik i upravitelj svetišta velečasni Ivan Đakovac, kancelar nadbiskupijskog ordinarijata velečasni Jobert Jugović, tu je i pater Mio Nikić, profesor iz Zagreba, Isusovac, i don Vitomir Zečević, misionar salezijanac. Pjevanje predvodi mješoviti župni zbor župe Svetog Jakova apostola iz Ilače. Voditelj zbora je gospodin Franjo Moric.
Cijenjeni gledatelji Hrvatske radiotelevizije, u radosti današnje svetkovine uznesenja Blažene Djevice Marije na nebo, od srca vas pozdravljam iz svetišta Gospe Ilačke iz hrvatskog Lurda. Na ovom svetištu već 150 godina štuje se i časti Majka Božja Ilačka. Danas cijela crkva, a na poseban način vjerni kršćanski puk, ima razloga za slavlje, jer se po Marijinom uznesenju još jednom potvrdila ljubav i dobrohotnost nebeskog Oca prema neznatnoj službenici Gospodnjoj. Oče nadbiskupe Marine, uputite nam vašu pastirsku riječ i ohrabrite vjerni kršćanski puk, kako bi osnaženi božanskom milošću i po zagovoru Majke Marije, drage Gospe Ilačke, svjedočili svoju vjeru u Boga, vjeru u Svetu Crkvu. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Mir vama. I s duhom tvojim. Ja vas na početku ovog euharistijskog marijanskog slavlja pozdravljam, predraga braćo i sestre, vas draga djeco, mladi, vas dragi roditelji, stari i mladi. Radosno pozdravljam sve prisutne ovdje u svetištu Gospe Ilačke, kao i sve koji pratite i sudjelujete na ovom slavlju preko prvog programa Hrvatske radiotelevizije. Danas slavimo svjetkovinu uznesenja Blažene Djevice Marije, svjetkovinu njezina svršetka i blaženstva, proslave njezine bezgrešne duše i djevičanskog tijela, njezinog savršenog suobličenja s Kristom. Danas nam crkva pruža priliku da slavimo Mariju, poniznu ženu iz Nazareta, izabranu među svih žena da dade svijetu od Boga obećanog spasitelja. Zadivljeni smo čudesnim djelima što je Gospodin učinio na njoj i po njoj. Mi je promatramo uzdignutu slavom uskrsnuća nakon njezina i mi molimo da uz nju jednoga dana i mi to doživimo. Radujemo se danas s njom, radujemo se sa presvetim trojstvom, s cijelom crkvom, riječima naše starinske pjesme. O Gospojo prevelika, slušaj, slušaj sad naš glas. Nebu zemlji ti si dika, moli, moli za sve nas. Anđeli se štuju gori, slušaj, slušaj sad naš glas. U nebeskim slavnim dvori, moli, moli za sve nas. A da bismo iskreno izrazili svoju zahvalnost Gospodinu za veliki dar njegove i naše majke, draga braćo i sestre, na početku činimo ono što redovito činimo. Priznajmo svoje propuste i svoje grijehe i za njih se iskreno pokajmo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješim mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj veliki grijeh. Zato molim Blaženu Mariju, vazna Djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
Pomolimo se. Svemogući vjekovječni Bože, Ti si bezgrešnu djevicu Mariju, majku svoga Sina, tijelom i dušom uznio nebesa. Podaj nam, molimo, da uvijek težimo za onim što je gore, te budemo sudionici njezine slave. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Otkrivenja svetog Ivana Apostola. Otvori se hram Božji na nebu i pokaza se kovčeg saveza njegova u hramu njegovu. I znamenje veliko pokaza se na nebu. Žena zaodjenuta suncem, mjesec joj pod nogama, a na glavi vijenac od 12 zvijezda. Trudna viče u porođajnim bolima i mukama rađanja. I pokaza se drugo znamenje na nebu. Gle, zmaj velik, ognjen, sa 7 glava i 10 rogova, na glavama mu 7 kruna, a rep mu povlači 1/3 zvijezda nebeskih i obori ih na zemlju. Zmaj stade pred ženu koja imaše roditi, da joj čim rodi proždere dijete. I ona porodi sina, muškića, koji će vladati svim narodima palicom gvozdenom. I dijete njezino bi uzetog Bogu i prijestolju njegovu. A žena pobježe u pustinju gdje joj Bog pripravi sklonište. I začujem glas na nebu silan. Sada nasta spasenje i snaga i kraljevstvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Riječ Gospodnja. Kraljica u zlatnoj odjeći mnoštvom okružena. Zvesna ti je kraljica u zlatnoj odjeći. Slušaj, kćeri, pogledaj, prisluhni, zaboravi svoj narod i dom oca svog. Zvesna ti je kraljica u zlatnoj odjeći. Zaželi li kralj ljepotu tvoju, smjerno se pokloni njemu. Zvesna ti je kraljica u zlatnoj odjeći. S veseljem je vode i s klicanjem u kraljeve dvore ulazi. Zvesna ti je kraljica u zlatnoj odjeći. Čitanje prve poslanice svetog Pavla apostola Korinčanima. Braćo, Krist uskrsno od mrtvih, prvina usnulih. Doista po čovjeku smrt, po čovjeku i uskrsnuće od mrtvih. Jer kao što u Adamu svi umiru, tako će u Kristu biti svi oživljeni. Ali svatko u svom redu. Prvina Krist, a zatim koji su Kristovi. O njegovu dolasku, potom svršetak. Kad preda kraljevstvo Bogu i Otcu, pošto obeskrijepi svako vrhovništvo, svaku vlast i silu. Doista, on treba da kraljuje dok ne podloži sve neprijatelje pod noge svoje. Kad posljednji neprijatelj bit će obeskrijepljena smrt, jer sve podloži nogama njegovim. Riječ Gospodnja.
Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebi, Gospodine. U one dane usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin. Uđe u Zaharinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigra joj čedo u utrobi i napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iz svega glasa: blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje. Ta otkud da meni, da mi dođe majka Gospodina mojega? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo utrobi. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od Gospodina. Tada Marija reče: veliča duša moja Gospodina, klikće duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje, od sad će me evo svi naraštaji zvati blaženom. Jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, starozavjetna knjiga o Esteri kraljici, opisuje stradanja izraelskog naroda za vrijeme babilonskog sužanstva. U to vrijeme u gradu Suzi živio je pobožni Židov, kraljevski činovnik imenom Mordokaj. On je usnuo san što ga je ovako opisao: krikovi i buka, grmljavina i potres, smetenost na zemlji. Bio je dan mraka i tame, jada i nevolje, čemera i velike pometnje na zemlji. Sav narod pravedni, smućen od straha pred vlastitim nesrećama, spremi se na propast i zavapi Bogu. Od tog njihovog vapaja neki maleni izvor poraste u golemu rijeku, obilatu vodom. Ogranu svjetlo i sunce, te se poniženi uzvisiše i proždriješe moćne. Ista knjiga opisuje kako je Bog po Esteri, Mordokajevoj nećakinji, koja je postala kraljicom, spasio židovski narod od zatora, što mu ga je namijenio bezbožni Haman. Kada se sve sretno završilo, Mordokaj je izrekao hvalu Bogu sljedećim riječima: Božje je to djelo.
Sjećam se, evo sna koji sam o tom usnio, ništa nije ostalo neispunjeno. Malen izvor koji posta rijeka, svjetlo, sunce i voda u izobilu. Rijeka je Estera. Sjetio se Bog naroda svoga i dosudio pravdu u baštini svojoj. I bit će im narodu njegovu Izraelu ovi dani mjeseca Adara, to jest 14. i 15. dani okupljanja, radosti i veselja pred Bogom za pokoljenja do vijeka. Draga braćo i sestre, pobožni hodočasnici na Gospinu Vodicu, Gospi Ilačkoj. Dok ste slušali izvještaj o kraljici Esteri, niste li uočili sličnost između malenog izvora što ga je usnio Mordokaj i malenog izvora na Gospinoj Vodici, između kraljice Estere i Marije? I ovdje u Ilači bio je početak mali izvor vode 1865. to jest prije 149 godina. Taj mali, jedva primjetiv izvor porastao je u veliku rijeku. Potekla je rijeka hodočasnika Gospi Ilačkoj i rijeka milosti. Mnogima je zasjelo svjetlo i sunce tjelesnoga ili psihičkoga i duhovnoga ozdravljenja. Kao što je onda cijeli židovski narod upravo pogled u kraljicu Esteru, tako je i kršćanski narod od svojih početaka upirao pogled u blažnu djevicu Mariju. Ništa mu nije smetalo što je Marija na nebo uznesena, jer je čvrsto vjerovao da ga Marija i odande prati i pomaže na teškom povijesnom hodočašću. Ponavljalo se to više puta kroz povijest kršćanskog naroda. Ponovilo se to i za vrijeme nedavnog rata protiv domovine Hrvatske. Kad je ovo svetište bilo srušeno, opustošeno, vjernički narod je s pjesnikom govorio: uzalud nam đavo oltare svojata, uzna čvrsto stoji kraljica Hrvata. Pobožni puk utjecao se Mariji pjesmom: ti znadeš najbolje sve naše nevolje. Ona ga je kao brižna majka pratila, slušala i uslišala. Nju je pobožni svijet zazivao, kao što veli službeni crkveni himan: majkom se pokaži, molbe nam prikaži, onom rad naš što je posto dijete tvoje. Braćo i sestre, danas smo ovdje u ovom svetištu kod Gospe na Vodici, u Ilači, kao pobožni hodočasnici, Marini štovatelji. Ovdje smo da zahvalimo Gospi što se kroz cijelu povijest kršćanstva pokazala majkom. Pokazala se majkom crkve hodočasnice na njezinim zemaljskim putovima kroz 2000 kršćanstva i na početku 3. Štitila ju je u nevoljama i jadima. Neka nam pomogne da sada idemo putem trajne obnove i napretka. Pokazala se majkom naroda napose u vrijeme povijesnih promjena koje su ponovno ulile pouzdanje narodima dugo pritiskivanim i ponižavanim. Danas smo ovdje u svetištu Gospe Ilačke, u mislima združeni s milijunima hodočasnika širom svijeta koji se uputili u poznata i nepoznata svjetska marijanska svetišta s molitvom na usnama i u srcu, da se i nadalje pokaže majkom svi, jer je potrebna cijelom svijetu. Molimo je danas, majkom se pokaži, majkom crkve koju predvodi Petrov nasljednik, Papa Franjo. Neka ona pod njegovim vodstvom bude majka i učiteljica. Potreba nam je brižna majka, kao što je Marija bila, i učiteljica koja je Božju riječ znala čuvati i prebirati u svom srcu. Neka bdije nad crkvom kojoj prijeti duh svijeta. Novi izazovi stavljaju crkvu pred velika pitanja i odluke. Postoji opasnost da ateizam, indiferentizam, liberalizam i relativizam pod maskom slobode unište korijene kršćanskoga i ljudskoga morala. Majkom se pokaži prema narodima koji žele živjeti u solidarnosti i ljubavi.
Majkom se pokaži mladima, nositeljima budućih dana mira. Potrebna je ona narodima koji su tek nedavno stekli slobodu i krenuli u izgradnju svoje budućnosti. Potrebna je Europi i na istoku i na zapadu koja treba pronaći sebe, koja treba otkriti zajedničke kršćanske korijene. Potrebno je svijetu da razriješi tolike krvave sukobe. Majkom se pokaži. Neka se pokaže majkom siromaha, bolesni i gladni, koji trpe nepravde i nasilja, koji ne nalaze zaposlenje ili su ga izgubili, koji traže dom i utočište, koji su pritisnuti i izrabljivani, koji očajavaju ili uzalud traže spokoj daleko od Boga. Majkom se pokaži, majkom mira, ona kraljica mira. Neka kod svoga sina isprosi da među narodima prestanu nasilja i nepravde, da rastu poštovanje i poverenje. Neka na zemlji vlada mir i to pravi mir. Ne mir izrabljivanja, ugnjetavanja, zastrašivanja, šutnje robova i grobova. Ne mir koji se gradi na gaženju ljudskog dostojanstva, njekanju slobode i prava na vlastito mišljenje. Ne mir ušutkavanja jednih, a glasnosti drugih. Kad je za vrijeme poplave jedan župnik u Cvelferiji, kome je župna crkva bila poplavljena, je župni stan upitao snimatelje: hoćete li snimiti ovo, crkvu i župni stan? Onda je dobio odgovor: niste na programu. U to smo se uvjerili. Mi smo na programu kada treba nešto negativno pisati o svećenicima, napasti kojeg biskupa ili istaknuti nešto negativno od crkvu. To nije mir. Ne tražimo od Gospe mir nezaposlenja i socijalne nepravde. Nažalost, mnogi ostaju bez posla i mladi i stari napuštaju domovinu zabrinuti za vlastitu egzistenciju. Sve više nas pritišće pitanje: ima li naše društvo dovoljno unutarnje moralne snage, mudrosti i proročke vizije učiniti jedan zaokret prema napretku? Daj nam mir, draga Gospo, Kristov mir koji nikome ne otima slobode, koji je tolerantan i dosljedan. Na društvenom planu Božji mir znači sporazum, obzir, poštovanje, solidarnost. Isus nosi takav mir i želi da i mi zajedno s njime njega izgrađujemo. Mir koji će biti položen na istini, sazdan prema zahtjevima pravde, gajen ispunjen ljubavlju i konačno ostvaren u znamenu slobode. U svetištu Gospe Ilačke i u svim svetištima svijeta molimo Mariju da daruje svijetu Krista koji je mir naš. Neka narod već jednom zakopaju ratne sjekire, mržnja i osvete. Neka svijet ne nasjeda laskanjima lažnog bogatstva i blagostanja koje nestaju u jednom trenu, kao kula od karata, nakon čega najviše stradavaju siromašni, jer se moćnici i mogućnici lako izvuku, kao što se to dogodilo prije nekoliko dana sa cijelim svijetom. Majkom se pokaži, majkom naše obitelji. Da, s tugom i zebnjom gledamo poteškoće naše obitelji, tolike tragedije razorenih brakova, žena i muževa, izloženi vjetrometini zakona koje ruše dostojanstvo ljudske osobe, muževa i žena izdanih od institucija koje bi trebale upravo voditi brigu o njima. Obitelji sve češće popuštaju na naletima pred problemima, poteškoćama, rastaju se, zatvaraju se u sebe. Gledamo tragediju tolike djece koje u svemu tome postaju najveće žrtve. Prije nekoliko godina bila je kanonska vizitacija u Vinkovcima. Posjetili smo jednu školu i tada su ravnatelji škole kazali 2/3 ove đaka su bez roditelja ili rastavljeni roditelja. Kako se ta djeca mogu osjećati?
Kako se mogu osjećati kad zazvoni ono zadnje zvono, kad treba ići kući? Kome da idu kući? Mami ili tati? Doista, velika kavarija postoji ondje gdje je čovjek pozvan da iz dana u dan s vjernom ljubavlju izgrađuje raj zemaljski. O draga Gospo, sačuvaj nam obitelji. Majkom se pokaži, majkom radosti. Ti koju zazivamo uzroče naše radosti. Pa Marija je osoba koja se znala radovati, koja je znala klicati i koja je tu radost drugima podijelila. Upravo, braćo i sestre, tako smo je sreli danas u Evanđelju. Kada je tu radost podijelila sa rođakinjom Elizabetom, kada je zapjevala svoju veličanstvenu pjesmu, tako smo je sreli u svatovima na gozbi u Kani Galilejskoj, kad se pobrinula da mladenci ne ostanu bez dobroga vina. Majkom se pokaži, majkom nade. Neka bdije nad onima koji vode narode i koji odlučuju o sudbini čovječanstva da doista budu odgovorni. Kao što kaže bogoslužje njezinih blagdana, Marija je znak pouzdane nade i utjehe. Ona je ufanje naše, majka nade naše. Crkva radosno slavi blagdan njezina rođenja, koja je cijelom svijetu bila nada i zora spasenja. Crkva se raduje o tajstvu njezinog slavnog uznesenja, jer gleda blažnu djevicu Mariju kao sigurnu nadu spasenja koja svjetli svim vjernicima kroz teškoće života. Kristova majka je tijekom zemaljskog života svu nadu stavila u Gospodina i Sina čovječega koga su proroci navještali. Ona je s nadom čekala, s vjerom začela. Kad je uznesena na nebo, postala nadom vjernika, te očanima pomaže da svi koji se njoj utječu doista budu okrepljeni i utješeni. Ona Adamovoj djeci svijetli kao znak sigurne nade i utjehe, dok ne zasvijetli slavni dan Gospodnji. Nju tako rado zazijemo u našim marijanskim pjesmama. Čuj nas, majko, nado naša. U te se ufamo i pomoć nadamo. Ti znadeš najbolje sve naše nevolje. Braćo i sestre, i dok razmišljamo možda o tim crnim karakteristikama suverenoga svijeta i povijesti, koliko su naši strahovi veliki, ipak naš pogled nije tako zamućen da nam ruši svaki vjerski, religiozni, kršćanski, ljudski, evanđelski i razumni optimizam. Europi koja na svojoj zastavi ističe 12 Marijinih zvijezda, potrebne su nada i svjetlo. I upravo te zvijezde, to je posuđeno od Marije, stavljeno Europi na čelo. Neka budu znak, nije sve izgubljeno. Marija je izvor i majka svjetlosti, jer je rodila Krista, svjetlo svijeta, jer je žena obučena u sunce i svjetli Božjim sinovima, kćerima na putu prema ostvarenju novog neba i nove zemlje. Majkom se pokaži. Majkom prema našim potrebama, osobnim, obiteljskim, prema nama poplavljenima i nama osiromašenima. Svaki od nas došao sa svojim mislijama, željama i potrebama. Možda da zahvali na udjeljenim milostima, možda s nerešenim problemima, osobnim, problemima zdravlja, obitelji, radnoga mjesta, problemima našega hrvatskog naroda koji prolazi kroz teška iskušenja gospodarskih, socijalnih i drugih pitanja. Marija je naša Estera. Ona je ta golema rijeka milosti. Da, prije 149 godina potekao je mali izvor na Gospinoj vodici ovdje, koji se je pretvorio u golemu rijeku hodočasnika i milosti. Prema tome, na godinu obilježit ćemo 150 godina od tog važnog događaja. I sa današnjim danom započinjemo obilježavanje i proslavu toga velikoga jubileja. Današnja svečanost je početak, a za godinu dana neka ne bude svršetak, nek bude vrhunac i nastavak dalje. Proslavit ćemo
sa sigurnošću koju izrečemo riječima pjesnika. Mi znamo da nas prezreti nećeš, Ilačka Gospo, niti za čas. Ženo iz puka, djevice vjerna, Marijo majko, primi i nas. Draga braćo i sestre, a sad ćemo izmoliti vjerovanje. Posebno izrazimo vjeru u istinu, ono što je Gospa doživjela i nas čeka. Dakako, ako budemo išli njezinim putem i molimo da idemo njezinim stopama, vjerujem u jednoga Boga. Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina, Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Otcem, o kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijom Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, slaveći svetkovinu preslavne djevice na nebu uznesene, svoje molitve uputimo nebeskom Ocu, da nam već ovdje na zemlji udjeli iskusiti radost nebeske slave. Crkvu, zaračnicu Hristovu, pozvao si da bude slika Tvoga kraljevstva. Rasvijetli u vedrinom svoga duha, da propovjedanjem i evanđeoskim nastojanjem svim ljudima pruži ozračje Tvoje blizine. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Papu našega Franju, nadbiskupa Đuru, ovdje prisutnog Marina, sve pastire crkve čuvaju istini evanđelja i postojanosti služenja, kako bi sav povjereni im narod živio radost zajedništva crkve i ljepotu svoga kršćanskog poslanja. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Sve kršćanike, ti Gospodine, pozivaš da te slave vjerodostojnim življenjem krsne milosti. Obdari ih snagom Marina predanja, da budu ustrajni graditelji novoga neba i nove zemlje. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Naše obitelji, Gospodine, ranjene su brigom za vremenito i prolazno. Probudi u njima radost obiteljske molitve, kako bi mogle prepoznavati i živjeti vrednote koje ne prolaze. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Spominjemo se, Gospodine, braća koje u vjeri usnuše. Primi ih u svoje nebesko kraljevstvo, molimo te. Gospodine, usliši nas. Svemogući Bože, u majci svoga Sina, blažnoj djevici Mariji, ostavio si nam najsjajniji primjer predanja Tvojoj volji. Osnaži nas, molimo te, snagom njezine vjere, da uzmognemo vjerno živjeti Tvoju riječ, te tako zavredimo biti dionici nebeske slave po Kristu Gospodinu našem. Amen.
molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Ocu Svemogućemu. Primio Gospodin žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Uzašao k tebi, Gospodine, naš odani prinos, po zagovoru blažne djevice Marije na nebu uznesene, rasplamti nam srce ognjem ljubavi, da uvijek težimo k tebi, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Srca. Imamo od Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo tebi. Gospodine sveti oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Jer danas si na nebo uznio djevicu Bogorodicu, početak i sliku konačnog savršenstva tvoje crkve i putokaz i utjehe tvome putničkom narodu. Ti nisi dao da trune u grobu ona koja je iz svoga krila rodila utjelovljenog Sina tvoga, začetnika svakog života. Iz toga s anđelskim te zborovima složno hvalimo i radosno ti slavu pjevamo. Uistinu sveci, Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje tvoje slavi, jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daje život, sve posvećuješ i neprestano okuplja svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoje se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ovo tajstva. One noći kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi,
razdomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj se nam darovo pomirenje, okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe, da zadobijemo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našega pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju u vjeri i ljubavi, zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom i biskupom našim Đurom, sa zborom biskupa, sveukupnim svećenstvom i narodom što si ga sebi stekao. Usliši molbe ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti, blagi oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. U Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji.
Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurno svi u nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mira svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir, jedinstvo, kako volja Tvoja, koje živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Pružite mir jedni drugima. Evo jaganca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Pomolimo se. Primili smo, Gospodine, spasonosna otajstva. Daj nam, molimo te, na zagovor blažne djevice Marije na nebo uznesene, prispjetih slavi uskrsnuća. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. A sad ćemo izmoliti Gospin pozdrav. Anđeo Gospodin navijestio Mariji. I ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvoje. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postanemo obećanja Kristovi. Pomolimo se. Milost tvoju molimo te, Gospodine, uli u duše naše, da mi koji smo po anđelovu navještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu slavi uskrsnuća privedeni budemo, po istom Kristu Gospodinu našem, slava Otcu i Sinu, Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Svim vjernim mrtvima pokoj, vječni dare Gospodine, i svjetlost vječna svjetlova. Počivali u miru. Amen. Braćo i sestre, prije određenog vremena u Đakovo je bio jedan znanstveni skup o eutanaziji. O tome imamo li pravo nekomu oduzeti život, da mu skratimo muke. Tada su većina oni prisutni kazali su ne, čovjek ostaje čovjek i onda kada prolazi kroz teška iskušenja. Jedan jedini je prisutan, jedan poznati znanstveni radnik je kazao, za mene je svršetak crna rupa. Crna rupa. Ima li ljudski život smisla ako je završetak crna rupa? Mi smo danas došli da gledamo koji završetak može biti. Može biti završetak onaj što ga je imala blažna djevica Marija. Pa evo, želimo mi doista ići tim putem i neka nas na tom putu prati njezin zagovor. Gospodin s vama. Porodno blažne djevice Marije, Bog je dobrosti otkupio ljudski rod, nek i vas obdari svojim blagoslovom. Amen. Po Mariji ste primili začetnika života, njezina zaštita neka vas da brani. Amen. Danas smo zajedno proslavili svjetkovinu blažne djevice Marije, na nebo uznesene, poneste sa sobom dare duhovni radosti i nagrada nebeski. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Otca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Bogu hvala. Zdravo
Poštovani gledatelji, sudjelovali ste u prijenosu Svete mise i svetišta Gospe Ilačke u povodu svetkovine uznesenja Blažene djevice Marije na nebo. Iako je ta dogma proglašena tek u novije vrijeme 1950. njoj prethodi duga tradicija stara gotovo kao i sama crkva. Sveti Epifanije u 4. stoljeću prvi je istočni otac koji govori izričito o Marinu uznesenju na nebo. On piše kako je moguće da Marija svojim tijelom ne posjeduje nebesko kraljevstvo, ona koja nije učinila u tijelu nikakvo ružno djelo, već je ostala bezgrešna. Prema njemu razlozi bi Marijinom uznesenju na nebo i u tijelu bili u njezinoj potpunoj bezgrešnosti. Na njoj se prvoj i u punini ispunilo 6. blaženstvo, blago onima koji su čista srca, jer će Boga gledati. Sveti Toma Akvinski u 13. stoljeću naučava: zbog grijeha su čovjeku bila dana 3 prokletstva. Od 3. je bila netaknuta Blažena djevica, jer je s tijelom bila uznesena na nebo. Veliki pobornik za proglašenje dogme o Marijinu uznesenju, naš zemljak, otac Karlo Balić, koji je po nalogu pape Pija XII. Skupljao dokumentaciju svjedočanstva o uznesenju Blažene djevice Marije iz svih stoljeća, tumačeći i navedeni saborski tekst naglašava kristološki vid dogme o Marijinu uznesenju. On doslovno kaže: Krist, pobjednik grijeha i smrti, zadobiva u Mariji najveću od svih pobjeda, izuzimajući je od grijeha i dajući joj unaprijed, to jest prije općeg uskrsnuća tijela, proslavu u duši i tijelu. Time je Marija uzeta na nebo jamstvo budućeg uskrsnuća i proslave svih onih koji vjeruju u Krista, a zbog toga isti motiv nade i utjehe za Božji narod u očekivanju parusije. Podsjećam vas, poštovani gledatelji, kako danas na prvom programu u 14 sati i 40 minuta možete pogledati dokumentarni film Draga Gospa Ilačka. Odmah nakon toga u 15 sati i 20 minuta također na prvom programu pogledajte premijeru dokumentarnog filma Stoljeće Salezijanaca i Hrvata. Ostanite i dalje uz program Hrvatske televizije i emisije religijskog programa. Poštovani gledatelji, želim vam obilje dobra i hvala na pažnji.